U Sarajevu je kruh mogao pojeftiniti. Iako se ne radi o velikom iznosu, ovu vijest stavljamo na prvo mjesto u dnevniku iz dva razloga. Prvo, jer se više i ne sjećamo nekog pojeftinjenja i drugo, jer može biti ilustracija da vlast može uraditi nešto konkretno i korisno za građane ako hoće i ako zna. I jeftiniji kruh prvi je pozitivni potez nove kantonalne vlade koja je intervenirala robnim rezervama. Vlada kantona Sarajevo donijela je odluku da iz robnih rezervi da pozajmicu pekarskoj industriji DD Klas. Sa pozajmicom od 4.500 tona pšenice kanton Sarajevo će biti snabdjeven osnovnim tipovima hljeba za naredna 3 do 3,5 mjeseca. Obaveza prije sklapanja ugovora između Direkcije za robne rezerve i Klasa je sljedeća. Da se kompanija Klas obaveže da u narednom periodu opservirana ovim žitom ima spustiti cijenu hljeba za 10%, odnosno za onoliko koliko taj narodni hljeb sad u ovom momentu košta, mislim da je to marka i 10, znači iz marke i 10 na